Odjevna, tekstilna i kožarsko-prerađivačka industrija bilježe prirodni odljev radne snage, a mladi se ne zapošljavaju u tim vrstama industrije. Kako bi one opstale na tržištu, potrebno je otvarati nova radna mjesta, veće dodatne vrijednosti, odnosno podignuti plaće te digitalizirati procese proizvodnje. Već niz godina odjevna, tekstilna i kožarsko-prerađivačka industrija suočavaju se s problemom radne snage koja je sve starija, a mladi se ne zapošljavaju. Broj zaposlenih se dakle smanjuje, a sve su niže i plaće radnika. Statistički podaci su neumoljivi. Ako se odvoji tekstilna od odjevne industrije, tada je vidljivo kako je pad zaposlenosti veći u odjevnoj industriji, dok se u tekstilnoj industriji ipak bilježi blagi rast broja zaposlenih osoba. Što se tiče broja tvrtki, dakle, kad kompariramo razdoblje od 2008. do 2016. vidimo recimo da broj tvrtki nije znatno padao ili rastao, ali evo imamo sada ipak u odnosu na 2015. 2016. porast je broja tvrtki. Ovdje imamo u ukupnim prihodima, to je ono što zapravo najviše veseli, u odnosu na 2008. broj zaposlenih se gotovo prepolovio. Međutim, ukupni prihodi nisu imali velike oscilacije, s tim da možemo reći da 2016. ima, recimo, u odnosu na 2015. otprilike 13% rast, što je jako dobar pokazatelj. Situacija je slična i u kožarsko-prerađivačkoj industriji, u kojoj je broj zaposlenih nakon nekoliko godina rasta sada, nažalost, u padu. U Varaždinskoj i Međimurskoj županiji 79, skoro 80% gledajući broj zaposlenih, je koncentrirano u sjeverozapadu, u Međimurskoj i Varaždinskoj županiji, a isto tako u Varaždinskoj, Međimurskoj te Vukovarsko-srijemskoj županiji, to su prve tri županije, prema broju zaposlenih koje bilježe i rast. Broj zaposlenih, kao što smo prije spomenuli, niz godina bilježili smo rast. No, ono što možemo primijetiti, 2015. mali pad, a naravno i 2016. kao što smo spomenuli je mali pad. To je jednostavno, nadamo se da ćemo sljedeće godine imati bolje podatke i da se to više neće dogoditi. Što se tiče broja zaposlenih, 42,97, znači skoro 43% je u C15.1 ili štavljenju obrade kože, dok recimo proizvodnja obuće ipak je nešto više po broju zaposlenih u proizvodnji obuće. Tekstilna i kožarsko-prerađivačka industrija najvećim su dijelom koncentrirane u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. U tom su dijelu registrirane 73 tvrtke za proizvodnju obuće koje bilježe rast, pa se ipak mogu očekivati svjetliji dani za tu vrst industrije.